лакомка моя, дай мне все на свету, воли твоей будет лакомка моя. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Na početku smo još jedne panorame Makarske rivijere u kojoj vam donosimo pregled proteklih 14 dana. Ostanite s nama i pogledajte što smo vam pripremili. Kraljevski osjećaj u svom domu izaberite King Trade u Makarskoj na adresi Dubrovačka 33. King Trade vam nudi sve za dom. Od elektromaterijala preko laminata i parketa do boja i lakova. Tu je i veliki izbor sanitarija, kuponskog namještaja i keramike. Uz bogato opremljen salon namještaja na jednom ćete mjestu pronaći sve za domaćinstvo. Audio i video tehniku, bijelu tehniku kao i veliki izbor klima uređaja. Uz povoljne uvjete plaćanja King Trade će sve učiniti da se osjećate kraljevski. 15 godina zadovoljstva kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel Makarska u Dubrovačkoj 35 pronaći ćete bogati asortiman opreme za ugostiteljstvo, sitnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. Supermarket Apfel Dubrovačka 49 omogućava vam svakodnevnu kupovinu artikala za domaćinstvo, svježe voće i povrće kao i meso i ribu koji zaokružuju ponudu roba proizvođača iz domaćeg kraja. Najbolji omjer cijene i kvalitete Sokol oprema Dubrovačka BB Makarska. Najveći izbor modernog i funkcionalnog namještaja za opremanje stanova, ureda ili apartmana, spavaće sobe, dječje sobe, kuhinje, blagovaonice. Posebno izdvajamo cjelokupan hotelski program Sokol oprema Dubrovačka BB. Ne treba vam oko Sokolovo, nego namještaj Sokol. Današnju emisiju započinjemo drugom radnom sjednicom Gradskog vijeća koja je održana točno prije 14 dana. Poštujući kronološki red, a i značaj donešenih odluka, prioritet otvaranja ovotjedne emisije pripao je makarskim političarima, vlasti i oporbe. S vremenskim odmakom u ovom prilogu donosimo pregled zanimljivosti iz druge radne sjednice Gradskog vijeća. Iako je prethodna sjednica protekla relativno mirno, ovotjedna je pokazala da će i u novo konstituirajućem Gradskom vijeću biti vatra između vlasti i oporbe. Ovom prigodom vodu je zamutio predstavnik Agende mladih demokrata Dražen Prša, koji je prekršio dres kode nakon što se na sjednicu pojavio u kratkim hlačama. Osim nepropisnog odjevanja, Prša je također nepropisno pozdravio sve vijećnike, naglasivši kako pozdravlja sve vijećnike osim Marka Ožića Bebeka. U nizu gafova predstavnika Agende mladih demokrata vrijedno je spomenuti kako je Prša izjavio da je na sjednicu došao zbog osobnih interesa jer jedino tako može riješiti svoje pitanje i pitanja svojih prijatelja. Nakon Prše na sjednici se riječ vodila i o naizgled benignoj točki, izvješću gradonačelnika čije prihvaćanje ili neprihvaćanje samo stvar forme. Godišnji izvještaj o izvršenju proračuna grada Makarske za 2012. godinu prezentirali su Miljenko Čula, predsjednik odbora za financije, i Dunja Buljan, pročelnica odjela za financije. Usvojena je odluka o izmjeni dopuni statuta grada Makarske kao i izmjene o autotaksi prijevozu. Sjednica je završena u kasnim satima, budući da se na dnevnom redu našlo 11 točaka o kojima se polemiziralo punih 5 sati. Točno je, znači, grad je bio u obavezi prema APN-u za izgradnju pristupne ceste do Posavi zgrada. Proveden je javni natječaj, izabrani izvođač, sa vlasnicima zemljišta smo potpisali ugovore i isto o otkupu zemljišta u vrijednosti negdje oko 900.000 kuna i otprilike 3/4 tog iznosa je već isplaćen bivšim vlasnicima, ostala je još 1/4 otprilike, ali isključivo zbog tehničkih problema, ne što se tiče financijskih, nego što se tiče problema načina isplate preostalog dijela zemljišta. Inače, sa izvođačem radova potpisan je ugovor 28.8. i po tom ugovoru u roku od 45 dana izvođač radova bi trebao predati
izgrađenu prometnicu u gradu Makarskoj, odnosno korisnicima POS-ovih stanova. Vrijednost te investicije iznosi 3 milijuna i 350 tisuća kuna. Mi smo detektirali te probleme plaže i možemo slobodno kazati da otprilike 90% iznajmljivača ležaljki imaju stalne izvore prihoda i to je ekstra izvor prihoda, svega 10% iznajmljivača su iznajmljivači koji po onom socijalnom kriteriju su dobili ta prava. Također, evidentno je da ne svi, ali dobar dio iznajmljivača se ne pridržava odluke i ugovora o načinu i izdavanju ležaljki. Prema tome, da bi riješili problem gradske plaže, morat ćemo sljedeće godine poduzeti radikalne mjere, a to je da koncesionar te plaže, u ovom slučaju Makarski komunalac, preuzme na sebe obavezu izdavanja ležaljki i suncobrana i na taj način ne samo da će povećati svoj izvor prihoda, nego će doći do reda na samoj plaži. Također, Makarskom komunalcu sugeriramo da zaposli 50 do 60 ljudi na iznajmljivanju. Od tih 50-60 ljudi, 70% neka budu učenici i studenti, a ostalih 30% neka budu ljudi, ali po socijalnom kriteriju, a ne da se dešava da trenutni koncesionari, podkoncesionari na plaži ili iznajmljivači imaju nekoliko tih, na nekoliko mjesta ležaljke i onda zapošljavaju ljude na crno. U Makarskoj je prošlog tjedna dostojanstveno obilježen Europski dan sjećanja na žrtve totalitarnih režima 20. stoljeća, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća ispred središnjih križa na gradskom groblju te spomeniku žrtvama Drugog svjetskog rata i poraća. Molitvu od rješenja predvodio je don Pavao Banić, dok je dogradonačelnik Miro Družinić napomenuo kako su sve nevine žrtve živote izgubile zbog nečijih suludih ideja. Osim predstavnika grada, vijence su na spomenike položili i predstavnici HDZ-a i HVIDRA-e. Kao i čitava Hrvatska, i Makarska se na dostojanstven način prisjetila kornatskih vatrogasnih junaka. Pripadnici Makarskog dobrovoljnog vatrogasnog društva obilježili su 6. godišnjicu kornatske tragedije u kojoj je živote izgubilo 12 vatrogasaca iz Šibenika, Vodica i Tisnog. Uz brojne građane i predstavnike vlasti u vatrogasnom domu i na mostu zapaljeno je 250 svijeća u znak sjećanja na hrabre mlade živote koji su izgubili život braneći Kornat od napasti vatrene stihije. Osim svijeća, makarski su vatrogasci u 20 sati u zrak pustili 12 lampiona te se dostojanstveno prisjetili kornatskih heroja. Da Makarska glazbena škola posljednjih godina konstantno brusi mlade muzičke bisere, potvrđuje i 9-godišnji harmonikaš Ante Selak. Nakon uspjeha na međunarodnom natjecanju u harmonici u Victoria u Kanadi, gdje je mladi Makaranj Ante Selak u pratnji svoje majke u konkurenciji 200 natjecatelja iz čitavog svijeta osvojio prvo mjesto s 97 od mogućih 100 bodova, došlo je vrijeme za povratak u rodnu Makarsku. Odmah po dolasku u grad pod Biokovom organiziran je svečani prijem kod gradonačelnika, gdje je prvi čovjek Makarske sa svojom delegacijom primio mladog harmonikaša kako bi mu uručio prigodne poklone i čestitao na međunarodnom uspjehu. Iako je Ante već odavno svojom virtuoznošću prerastao svoje vršnjake, ipak nije mogao odoliti znatiželji što bi to moglo biti u tajanstvenoj kutiji. Kao i svako drugo dijete, Ante je bio presretan kad je dobio poklon u obliku prijenosnog računala. Eto moj vlastiti laptop. Hvala ti Bože napokon. Ja smo pogodili. U nemogućnosti da porazgovaramo s Antinim profesorom Daliborom Boljunom, njegovu je ulogu preuzeo ravnatelj Makarske glazbene škole Željko Vlaho. Ante Selak je učenik koji spada u reprezentaciju učenika ove škole i svoj talent je pokazao čim je došao u glazbenu školu. Mi smo ga već u drugoj godini pohađanja njegove škole poslali na jedno državno natjecanje, pa je tu osvojio prvu nagradu, pa smo ga poslali u Pulu na međunarodno natjecanje i tu je osvojio prvu nagradu. Zatim smo ga poslali u regiju. U Srbiji je, tamo gdje je harmonika najjači instrument,
također osvojio prvu nagradu, a onda više kao šala došla je ideja da ga pošaljemo na jedno svjetsko takmičenje. Naravno, razgovarali smo sa mogućim sponzorima svega toga skupa. Roditelji su se Antini jako potrudili oko prikupljanja sponzora i tek onda kad je novac od sponzora počeo stizati na račun škole, tada smo se odlučili i rekli idemo na to natjecanje. Ante je u školu došao sa željom da svira klavir. Ja sam ga osobno ispitivao i više kao šalu, tada sam mu rekao: Ante moj, kakav je to instrument ako ga ne možeš preko ramena prebaciti. Ante tu šalu prihvatio i istog trenutka smo ga prebacili na harmoniku i počeo je rad u klasi profesora Dalibora Boljuna. Nakon ovako opširnog uvoda došao je red da porazgovaramo s malim virtuozom na nama omiljenom instrumentu. Evo za početak, moj dragi prijatelji, možeš li ti nama predstaviti ko je Ante Selak? Evo, ja sam Ante Selak, imam 9,5 godina i treći sam razred glazbene škole, a četvrti osnovne. I evo, počeo sam harmoniku svirat prije 2 godine i to mi je dobar, lijep mi je instrument. Zapravo, ja sam prije svira klavir, ali tata mi je predložio da sviram harmoniku, jer to je komad namještaja u kući, jer možemo se lako riješiti harmonike. Tako, prenosivi. A dobro, ti osim što sviraš harmoniku, ti si s tim istim instrumentom postigao nekakve vrhunske uspjehe na nacionalnoj razini, pa kako smo sad čuli na međunarodnoj razini. Eto, reci nam o čemu se točno radi. Pa to je bilo međunarodno 66 Coup Mondial. Na francuski? Ne. Na engleski? Da. I gdje se to sve odigravalo? To je sve bilo u Viktoriji. U crkvi sam ja sviram. I bila su ostala natjecanja. Bilo je lijepo. A reci mi, u kojoj konkurenciji, koliko je bilo mladih harmonikaša? Bila je velika konkurencija, dosta. Bilo nas je oko 10. Znači, ja suvereno si pobjedio? Da. Dobro, reci ti meni, budući da se harmonika spominje u kontekstu narodne muzike, šta ti misliš o narodnjacima? Ne znam. Nemaš neko specifično mišljenje? Nemam. A dobro, onda, da li bi kad svirao narodnu muziku, recimo sa Haridom Bešlićem, bili mu bio pratni? Bi. Bi, 100%. A dobro, eto, reci ti meni, čime se ti misliš baviti u budućnosti? Nešto se spominje profesor harmonike. Da, to bi ti obit. Kako smo mi pročitali u nekim novinama, piše da ne bi volio raditi u Makarskoj, nego negdje drugom. Da, u nekom drugom gradu. Glumu. Dobro, reci mi, osim muzike, čuli smo negdje da te zanima i gluma. Da, ja sam zapravo u školi, učiteljica je vidjela da ja super glumim. I tako je to počelo. I otišla sam na razna natjecanja, tako, Lidrano. I tako, super je. Dobro, možemo li jednog dana očekivati da ćeš spojiti muziku i glumu? Nadam se da da. To bi bilo vrhunski. Evo, dragi moj Ante, šta bi ti poručio svojim vršnjacima? Evo, preporučio bi im neki instrument, jer ne svodi se život samo na virtualni svijet, Facebook i igrice. Neka uživajte u glazbi. I evo za kraj naše emisije, Ante, bili se ti o kome zahvaliti? Pa, htio bi se zahvaliti svome profesoru koji se jako potrudio za moj ovaj uspjeh. Jer da nije bilo njega, ne bi ništa od ovoga bilo. I htio bi se zahvaliti puno i glazbenoj školi i roditeljima. Ovogodišnja turistička sezona, prema podacima iz turističke zajednice, nadmašila je prošlogodišnju za 12%. No kakvi su rezultati postignuti u našoj najvećoj hotelskoj kući, rekao nam je predsjednik Skupštine hotela Makarska, Vedran Ribarević. U hotelima Makarska ostvareno je do konca kolovoza 156 tisuća turističkih noćenja i naravno promet od oko 56 milijuna kuna. Jedno i drugo rezultati su koji ukazuju da ovogodišnja turistička sezona u istinu pri kraju ima jedan vrlo, vrlo kvalitetan rezultat. Nadalje valja kazati da rujan, evo,
mjesec koji obećava. Također će biti vrlo dobro popunjen. Naime, u dijelu naših hotela, u dva hotela, u hotelu Meteor i u hotelu Dalmacija, već je zaustavljen booking do potkraj rujna, a dobri rezultati najavljeni su, barem kažu tako, iz turističkih agencija i naših poslovnih partnera, najavljeni su i za 10. mjesec. Sve u svemu, ovogodišnja turistička sezona u hotelima Makarska i naravno u hotelu Meteor imat će jedan vrlo kvalitetan rezultat. Kako svemu lijepome dođe kraj, tako i Tučepska manifestacija Ka kultura u Tučepskim zaseocima uspješno privedena kraju. Bliženjem kraja ljeta i Tučepski se kuc oprosti od uzbudljivih kulturnih noći koje su i 8. put zaredom u Tučepske zaseoke privukle veliki broj ljubitelja umjetnosti, kulture i gastronomije. Čast da zatvori ovogodišnji kuc pripada je teatru Manje je više, koji je pred brojnim posjetiteljima u Šimićima odigrao predstavu Sirano. 1,5-satna vrhunska glumačka interpretacija nikoga nije ostavila ravnodušnim, a viđena je i pokoja suza, uglavnom pripadnica ljepšeg spola. Osim glumačke družine u Šimićima, postavljena je izložba Miljenka Šimića, slikara podrijetlom iz Tučepi, koji je izložio 8 slika stavivši stvarne toponime na amorfnu pozadinu platna. Mogu reći da je samo sve najbolje i samo najveće komplimente i mi Jačik i svima ostalima koji su nam omogućili ovako nešto. I sve to svakog petka u ljetno vrijeme, jedno ogromno, ogromno zadovoljstvo. Kako ne bi izostao ni gastronomski aspekt kulturnih druženja u sklopu kuca, tako je ovom prigodom udruga Marendin priredila dropčić za sve posjetitelje u Šimićima. Na kraju ovogodišnjeg kuca svoje su dojmove iznijeli tučepski načelnik Ante Čobrnić i alfa i omega Ka kulture u tučepskim zaseocima Ivica Mijačika.